stotine milijuna kuna, međutim, ja sam vam jučer rekao da smo mi do kraja 2023. naručili preko 18 milijuna doza cjepiva. Dakle, mi ćemo, kako doze budu dolazile, plaćati to i radit će se sigurno o stotinama milijuna kuna. Dakle, to je ono što Vlada Republike Hrvatske radi za svoje građane. Koliko trenutno Pfizer na tržištu nabavljate? Po kojoj cijeni?